Što nije u redu s ovo dvoje? Ukočeni su. Hipnotizirao sam ih tako da ne mogu pronaći moje skrovište. A sada su unutra, siroti stvorovi. Sad ću ih probuditi. Ali skužit će nas, neće li? Mislim da su doživjeli i gore stvari. Kej, kucnuo je čas. Recite Maxu neka pripremi moje vozilo, svi krećemo. Trebamo li aktivirati sve senzore? Ne, još ne. Čekajmo dok se ne pojave superzinkcionaci. Ovo će biti zabavno. Gdje sam? Ovdje se ne budi. Probudi se. Samo još 5 minuta. Buđenje! Što radimo ovdje? Pa moramo upozoriti ostale na ono što smo vidjeli. Smiri se, smiri se. Moramo dobro razmisliti što ćemo učiniti, ali prije toga moram razgovarati sa Kit Shineom. Sa mnom! Zapovjedništvo zlikovci upadaju u središte grada. Aktivirajte ih. Dobar posao. Daj peticu s leđa. Napokon olakšanje. Zar ne? Ne možemo više uspostaviti kontakt sa superzinkcionacima. Kvravcu, što se to događa? Otkuda dolaze svi ovi zlikovci? Izgleda da svi dolaze iz Klan korpusa, poprilično velika gomila. Iz Klanka, gospodin King sigurno je u opasnosti. Svi, pripremite se, moramo zaustaviti ovo. Aktivirajte super robote i super slajderse. Kapetane, ovo je vrlo čudno. Alarmi se nigdje ne aktiviraju u zgradi Klanka. Možda je gore nego što smo očekivali. Pošaljite nekoga da istraži što se događa. Ovo je Kazum! Da, tako je. Znači, imali ste ga. Zašto uopće to želite imati? Kid, moram te nešto pitati. Recite! Izgubio si svoje moći, slab si. Sad se jedva i krećeš. Da, znam. Osjećam se malo beskorisno. Ali zapamti da sam ti obećao nešto. Rekao sam ti da ćeš biti dobro i više nego dobro. Puno više. I ja ću također trebati tvoju pomoć. Kada te izliječim. Da, ali kako ćete me izliječiti? Morat ćeš mi vjerovati.